Skupina vizionara okupljena u klubu pomoraca Miho Pracat odlučili su pokrenuti inicijativu za osnivanjem brodarskog društva u Dubrovniku. Nakon što je inicijativa prihvaćena prije 65 godina, Atlantskoj plovidbi predan je prvi brod. Iako ove godine zbog epidemiološke situacije nisu mogućnosti svečano proslaviti svoj 65. rođendan, izvršni direktor Atlantske plovidbe Marko Domijan zaposlenicima je uručio nagrade za dugogodišnji predani rad. Nama je uvijek drago vidjeti naše i bivše zaposlenike koji su sad u penziji, a posebno je drago kad Statu, recimo Dobro more, dobije neki od zaposlenika koji su i dan danas aktivni i pred kojima još uvijek karijera u Atlantskoj plovidbi. Od prima predaje prvog broda u floti Atlantske plovidbe plovili su brojni brodovi i tisuće pomoraca, ponajviše Dubrovčana, Atlantska plovidba postala je svojevrsnim simbolom Dubrovnika. Biti na čelu jedne takve tvrtke, kaže Domijan, nije nimalo lako. Pa to je sigurno velika čast i na kraju krajeva izazov. Moram priznati da kad su mi rekli da, odnosno pitali me da razmislim o tom prijedlogu, ostao sam prilično šokiran i konsterniran, ali naravno da sam prihvatio. To je jako vruća stolica zbog 1001 razloga, najviše zbog poslovanja koje je izuzetno složeno. Trenutačna kriza, objašnjava Domijan, gotovo je u potpunosti izbrisala pomorski sektor. Ipak, nakon nepredvidljivih i teških mjeseci poslovanja, Domijan kaže kako sada već lakše dišu. Veliki izazov je bilo operiranje naših brodova u tim uvjetima otežanim. Znači, sve su stalno, pa i dan danas strepimo od zaraze na nekom brodu. S druge strane, bilo je velikih problema sa smjenama posada. Tu su naši ljudi napravili zaista maksimum koji se mogu napraviti u danim okolnostima i danas više manje te smjene idu glatko, rijetko koji pomorac ostane značajno duže od svog ugovora. Zahvaljuju se svim svojim zaposlenicima na predanom radu i poručuju kako će se više stoljetna tradicija, iskustvo i znanje Atlantske plovidbe i dalje njegovati.